Kolega Petar Čurić, možete postaviti pitanje. Pozdrav svima. U kolovozu ove godine, povodom obilježavanja 71. obljetnice eksplozije na Vergaroli, izaslanstvo grada, predsjednik Gradskog vijeća grada Pule Tiziano Sošić, zamjenik gradonačelnika gospodin Cvek, pročelnik ureda grada gospodin Matić, zajedno s predsjednikom Pulske zajednice Talijana gospodinom Radinom, položili su vijenac na spomen obilježje žrtvama Vergarole. Sad podsjetimo ukratko čisto, to je 71. godina od kad se to desilo na tadašnjem popularnom gradskom kupalištu u Vergaroli, došlo do eksplozije i tako dalje, svi vijećnici će znati o čemu se tu radi. Uz predstavnike grada ove godine Pule ceremoniji su prisustvovali predsjednik Talijanske unije Furio Radin, predstavnici Pulske zajednice Talijana, konzulata Republike Italije te slobodne općine Pula u egzilu Istarske županije te članovi obitelji žrtava. Uz dužni pijetet koji iskazujemo nesretno poginulima, postavljamo pitanje gradonačelniku da nam objasni što je to slobodna općina Pula u egzilu, kakav je to pravni subjekat, nekakva paralelna vlast, kako oni mogu biti službeni protokol, tko je pozvao iredentističku organizaciju na proslavu koja na svoje skupštine nosi 3 zastave, zastavu slobodne općine Pula u egzilu, talijansku državnu zastavu i zastavu Istarske županije na talijanskom jeziku. Da li su predstavnici gradskih vlasti svjesni političke odgovornosti koju obnašaju u našoj državi koja se zove Republika Hrvatska? Nota bene, godinama se iz gradske uprave uvaženim književnicima ne odgovara na zahtjeve o postavljanju bista hrvatskih velikana, to su Nazor, Laginja, Mandić, Spinčić, u parku Petra Krešimira IV. U Puli, što je preko puta Porezne uprave, gdje već postoji neka postolja. Očito je sve učinjeno s vaše strane da se to ne realizira, pa evo ja postavljam to pitanje gospodinu gradonačelniku. Hvala. Gospodine gradonačelniče, imate riječ. Pa reći ću ovako, dakle, prije svega držim da kao grad možemo biti doista ponosni što smo uspjeli prevladati određene podjele koje su bile prisutne dugi niz desetljeća u našem društvu, a upravo jednim povijesnim susretom dvaju predsjednika Republike Italije, gospodina Napoletana i predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Josipovića, upravo ovdje u Puli, u našoj areni, kada su možda i zadnje nedoumice i prijepori bili otklonjeni. Kad kažem da kao jedna lokalna zajednica, jedno društvo koje ovdje funkcionira, možemo biti ponosni na vrijednosti koje gajimo, kao što je tolerancija, kao što je suživot, konvivenca, antifašizam i što smo uspjeli ovdje kod nas u Istri, a posebice u gradu Puli, postići jedan značajan nivo konsenzusa, međusobnog uvažavanja, gdje i sudionici narodno-oslobodilačke borbe izuzetno surađuju sa našim braniteljskim udrugama i jednako tako, neovisno o vjeri ili nacionalnosti, predstavnici Vijeća nacionalnih manjina grada Pule i svi građani, dakle, odaju pijetet žrtvama, neovisno o kojim se ratovima radilo, u koje vrijeme, jer često puta, nažalost, upravo u tim nemilim događajima, vi ste spomenuli Vergarolu, stradaju nevine žrtve, dakle civili. Kad ste spomenuli navedene predstavnike, koliko je meni poznato, radi se o udruzi građana, nikakvoj instituciji, koji su prisutni na obilježavanju takvih tragedija duži niz godina. Do sada nitko to nikada nije problematizirao. Znamo što je grad Pula pretrpjela za vrijeme II. Svjetskog rata. Znamo što je bilo za vrijeme dvogodišnje vojne uprave u našem gradu i znamo što se nažalost dogodilo kada su brojne pulske obitelji tada jednostavno odlučile napustiti svoj rodni grad. Znamo svi skupa kakav egzodus stanovništva
se dogodio. Stoga će moj odgovor na vaše pitanje upravo biti u tom tonu da pokušamo uvijek odati dužan pijetet prema svim žrtvama, posebice civilima, nevinim ljudima, i da pokušamo nastaviti upravo graditi ovim putem jedno društvo u koji će upravo vrijednosti koje sam prije spomenuo biti na prvome mjestu, jer ukoliko pogledate upravo te ljude koje ste vi spomenuli, to su ljudi u principu u poodmakloj dobi koji se sjećaju svojih uspomena svoga grada i mislim da ukoliko netko dođe položiti cvijeće na spomenik ili na grob palim žrtvama bi trebalo gledati u jednom pozitivnom kontekstu, a nikako ne u negativnom. Što se tiče drugog dijela vašeg pitanja, meni je jasna vaša intencija, što ste htjeli time kazati, međutim, mene niko neće naučiti da budem veći Puležan od onoga što jesam, veći Istrijan od onoga što jesam ili veći Hrvat od onoga što jesam. Ok, zahvaljujem. Kolega Čurić, imate mogućnost dati svoje mišljenje na dobiveni odgovor. Ja zahvaljujem gospodinu gradonačelniku. Molio bi svakako da dobijemo pismeni odgovor i nismo dobili odgovor na to kako može slobodna općina Pula u egzilu biti dio službenog protokola, pa možda ako možemo to pismeno dobiti.